Novi, šokantni detalji o tom periodu tek danas dolaze na svjetlo dana. Kardelj i Bakarić su Titu početkom 60-ih napravili plan razdruživanja Jugoslavije, što je Tito i prihvatio. Kardelj je bio potpuno svjestan i rekao je, ne jedan put, 57. godine, a to je rano doba ove Jugoslavije, Jugoslavija je produkt svjetske konstelacije. To je meni pričao, sam bio njegov čovjek neko vrijeme. Ona je kao povijesni projekt promašana u smislu dugog trajanja. Ona ne može dugo trajati. Ali će, 57. godine govorio, ali će doći vrijeme da se mi, pošto je Jugoslavija privremeni projekt, onda ćemo mi se razdružiti. I 65. godine, gdje je čak Kardelj rekao na sjednici vrha, kad mi odemo, Tito, on, Bakarić i to društvo, Srbija će pokušati razbiti avnojevsku Jugoslaviju. Ako je to mislio, a rekao je to, Ranković je bio na toj sjednici, Jovan Veselinov, vrh Srbije bio, kaže, mi međutim ne možemo zbog svjetske konstelacije ići na politiku razdruživanja Jugoslavije. Nego što? Ono što je nama moguće je da napravimo konfederaciju 65. Konfederaciju kao prijelazno rješenje prema razdruživanju koje nas čeka.